Danas je 7. studeni 2024. godine. Počinjem razgovor sa mojim velikim prijateljem Vladimirom Bogdanićem i govorim obavijest o smrti moga sina Nenada, gdje je napisano da je prestalo kucati srce velikog čovjeka 25. ožujka 2024. u 57. godini života. Ispraćaj je bio u užoj i najširoj obitelji, kao i sa velikim brojem njegovih prijatelja u krematoriju u Zagrebu. Urna je položena uz majku Mariju, sada su mirni, s Nenadom su bili sretni mama Marija, otac Nikola i brat Marin, kao i mnogobrojna uža i šira rodbina i neizbrojeni broj njegovih prijatelja koji su bili na ispraćaju. Na tu moju obavijest o smrti Nenada, moj prijatelj Vladimir Bogdanić uputio mi je sljedeću sućut koju ću doslovno pročitati. Poštovani i dragi Nikola, važno mi je da znaš da bol zbog kraja života tvog sina dijelim s tobom. Upoznao sam te kao snažnog i časnog čovjeka čija riječ ima težinu, pa je utoliko više tvoja bol važna i za mene. Želim ti snagu i volju koja te resi kao malo koga. Takva snaga je na diku i tvog sina. Prijateljski i s uvjerenjem i poštovanjem tvoje životne priče, Vladimir Bogdanić.